što smo li danas radili? Video kako se ja pripremam za snimanje. I vidjet ćete. Na prvom mjestu češam se. Vrijeme je za snimanje. Baš lijepo. Eto ga. Na drugom mjestu. Logično. Malo se pripremam. Malo vježbam. Ček da vidite. Ne stolac. Nego kakav vježba. Pa sljedeće, zezam se. Ej, no, kak si je, ono je, hoš te skušim, ti mene, kaj si ti god, drš. A, sravio si ruke i noge. Da se danje. Impulsu. Čušite glup. Na petom mjestu isprobavam da li svjetlo radi. Da, ovako teško. Ok, ovo je bilo sve za klip. Nadam se da vam svidio. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao. Čao.